Veliki pozdrav, nalazim se na planini Vlašić i ovom prilikom ću posjetiti 3 vodopada koja se nalaze na ovoj planini. Sa mnom je tu moja koleginica Farisa i prvi vodopad koji ćemo posjetiti je vodopad Ugrić. Uistinu impresivan vodopad. Pogledajte ovaj pad. Kao što sam već rekao, visine je nekih 20 metara, ali je zaista lijepo. Baš se nalazi duboko u divljini i nalazi se na riječci Ugrić, kako se i sam vodopad zove. Ova riječca nastavlja dalje i uliva se u rijeku Ugar. Moram reći da je ovaj put skoro tek urađen, to jest ovaj prilaz ovom vodopadu. Sada će sigurno biti lakše posjetiteljima da dođu i da posjete ovu ljepotu. Prije je ovdje bio samo silaz nekako odozgo sa puta, okomit, a ovo će sigurno poboljšati posjetu ovome vodopadu, a i vjerujem da će pomoći turističkom razvoju Travnika. Napustili smo vodopad Ugrić, ali sam morao stati da snimim ovu ljepotu. Šta reći? Sada smo se uputili ka najvisočijem vrhu planine Vlašić, a to je Paljenik. Ali prije toga, evo, stali smo ovdje pored planinarskog doma na Devečanima, gdje ćemo da jedemo, prijemat ćemo nešto, zatim ćemo se uputiti ka vrhu. Pogledajte ovu ljepotu. Dole vidimo travnik. Nevjerojatan pogled zaista. Moram samo napomenuti da smo Farisa i ja trenutno na poslu. Sreća, posao nam je takav lijep da možemo uživati u prirodi jer radimo nešto uvijek u vezi prirode. I tu nam je pauza za topli obrok i tu ćemo da jedemo. Završili smo sa pečenjem burgera, pa idemo ovamo do jednog izvora da bi oprao ovo tavu. Mnogo ljekovitog vilja. Evo imamo jednu i puharu, nalazi se odmah pored balegi. Gljiva puhara. Jestiva gljiva, ne nekog naročito kvaliteta. Ovo ovdje se zove Paklarske stijene i tu postoji Via Ferrata. I evo nas na vrhu. Paljenik. 1933 metra. Kao što vidite, na samom vrhu se nalaze ovi telekomunikacijski tornjevi, repetitori. A i sa druge strane isto tako. Zadnji puta kada sam bio na ovom mjestu, bio sam
sa prijateljima s biciklima i kako je na vrhu repetitor. Vidjeli ste i sami šta sve. Obično mi smo dolazili ovdje na ovu ovdje lokaciju, tu smo odmorili, onda bi krenuli spust ka Babanovcu odavde. Pa već na jednim dijelom smo puštali i ski stazom. A evo, ovo što je postavljeno ovdje, ovo do sada nisam vidio. Ne znam šta je, pa kad dođem tamo možda bude bilo nekih više informacija. Vjetar izuzetno jak. Pogled sa vrha Paljenik. Na vrhu Paljenik se nalazi i atomsko sklonište koje je izgradila Jugoslovenska narodna armija za potrebe vojske. To je bila tajna lokacija i zato se nije znalo. To jest, obični ljudi nisu ni znali da tu postoji. A isto tako ovaj vrh je bio jedno od najbitnijih čvorišta za telekomunikaciju za vojsku u bivšoj Jugoslaviji. Stigli smo na Galicu, a na Galici, kao što vidite, ima ljulja. I Farisa evo testira. Žur, Farisa ću ja da probam. Sad je moj red da probam ljulju. Lokacija na kojoj se trenutno nalazimo se zove Vidikovac Vukovića brda. Tamo vidite travnik, lijevo. Zaista pogled koji oduzima dah. Ovaj prelijepi Vidikovac nalazi se u neposrednoj blizini kapelije Snježne Gospe na Vlašću. A mi dalje nastavljamo prema Biljanskoj dolini. Sa druge strane Vlašća. Nastavljamo dalje, stigli smo do Biljanske doline na Vlašću. Ovo iza što vidite je vodopad Zastavac na rijeci Kozici, ili kako bi lokalci rekli, Kozici. Vidjet ćete ovu ljepotu, pa visine je sigurno nekih 50 metara. Idemo prema tamo. Vodopad sve postaje impresivniji kako mu se približavamo. Čini mi se da ima kao 3 pada, 3 kaskade. A računamo i ovu ovdje odmah, ima ih i više. Zaista prelijepo. Ne toliko poznat vodopad, a zaista jedan pravi biser.
stvarno prelijepa lokacija. Mogu reći da je ovo sigurno najljepši od ovih vodopada koji ćemo snimiti od ovaj video. Kada sam podigao dron do onog prvog gore pada, sa visine odakle poletio je, znači, nekih 59 metara pisalo na dronu. Sad, eto, otprilike, znači, uglavnom iznad je 50 metara. A ako bi sad računali ove donje padove i dole odakle suliva ovu rječicu, onda bi bio još visočiji. Nastavljamo dalje. Idemo ka idućoj lokaciji. Moram samo dodati da i ovaj vodopad Zastavac nije imao prilaz do prije možda neki mjesec i pol dana. I to je skoro urađeno i mogu reći da izgleda lijepo. Došli smo do iduće lokacije, to je vodopad na rijeci Jasenici. Prilaz i ovom vodopadu je urađen skoro. Wow! Predobro! Nevjerovatno! Šta reći na ovakvu ljepotu? I ovaj vodopad je otprilike nekih 20 metara visok. Šlag ostavljamo za kraj. Idemo do jednog nevjerovatnog jezera. Čim dođemo vidjet ćete o čemu se radi. Došli smo do slučajnog jezera. Zašto slučajno? Pa ovo jezero je nastalo slučajno. 2014. godine ovo brdo iza mene se obrušilo, nastalo je klizište i priječilo potok ili rječicu Jasenicu i nastalo je ovo jezero. Jezero se zove Krmare. A nešto više o ovome reći će nam lokalac odavde, Huso Tahirović, i ujedno je predsjednik Sportskog ribolovnog društva. Pa on će nam nešto malo više ispričati o jezeru i kako je nastalo i šta danas ono predstavlja. Ja sam Huso Tahirović, predsjednik udruženja sportskih ribolovaca Bila Han Bila. Evo iza mojih leđa možete vidjeti jezero Krna koje je nastalo 2014. godine prilikom velikih kiša koje je ovo brdo odozgo sišlo i zatvorilo je komplet ovu rijeku Jasenicu. Tako da je od 2014. ovo postalo jedno atraktivno mjesto gdje je bilo duboko do 20 metara čak, iako smo ga mi ispustili sa nekima firama jedno 5-6 metara, tako da u njemu sada imamo jako bogate ribe, potočne autohtone pastanke, gdje smo proglasili mrjestilištem. Znači ovdje je zabranjen ribolov, ali je dobro došlo turizam i da može se svake godine izloviti 20-30 riba, izmrijestiti i vratiti ponovo nazad da se mogu poribljavati ostale rijeke. Jezero je tirkizne boje. Dužine je nekih 500 metara. Evo Huso kaže da je dubina nekih 5 metara sad. A prvobitno je bilo 20 metara. Jako zanimljivo. I ribe se non stop izbacuju, iskaču iz vode. Ovo je kao neka planinska kuća koju ribari rade, kako bi mogli lakše kontrolisati jezero i imati neke druge aktivnosti. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali ovim prelijepim biserima planine Vlašić. Pretplatite se na naš YouTube kanal, zapratite nas na društvenim mrežama i do idućeg videa veliki pozdrav!